Mirej, razmazit ćeš na svojom čarolijom. Što god je to bilo, bilo je veličanstveno. To nisam bio ja. Molim? I uzbunilo je moje želje. Je li to neko upozorenje? Mislim da mi je netko zaprijetio. Tko bi ti se usudio prijetiti? Što je to bilo? I ti si to osjetio, zar ne? To je bilo uzbudljivo. Kao radost, nada i mogućnost i čudo. I sve to u svjetlo punom ljubavi. Svjetlo puno ljubavi? Zvučim baš smiješno. Jel da? Shvatit ću to kao da. Valentino! Ostani tu. Gdje si, Folo? Čekaj! Ne! Dobro. Hej, tebi. Ha? Ček, što to radiš? To je moje! Au! Što si ti? Izgledaš kao neka... zvijezda. Okej, to sigurno nisi. Mislim, znam da sam poželjela, ali... ne. Da? Ovo je ludo. Mi volimo ludo! Halucinacije? Što to radiš? Valentina, ne jedi to! Nije upalilo. Kad se više ta čarolija? Nešto se događa. Ja stvarno govorim. Ko bi rekao da mi je glas tako dubok? Slasno. Čarolija je mjacić. Žari i pali. Dobro, imam bar 100 pitanja. Počevši od kako sam uspjela dozvati zvijezdu preko cijelog neba, pa sve do kako je išta od ovog moguće. Pusti se. Za sva tvoja pitanja postoji jedan jednostavan odgovor. A to je... Pa razmisli. Mi se ne razlikujemo ti i ja. Svi smo mi. Spunjeni? I skroz potpuno napravljeni od sasvim iste najposebnije tvari. A to je... Nada? Pokušajmo na drugi način. Kada nemaš pitat kog, pa tražiš neba svog za savjet. I kad gledaš zvončiće, da njihov ples je izniman talent. Jel ovaj panj bio hrast, sjeme to znali rast. I šta ćemo naslijediti? I ti? I svi mi. I oko zašto krije mikroskopsko sazvježđe. A kada nemaš pitat kog, pa tražiš neba svog za savjet. Ma nemoj dalje lutati, jer odgovori tu su svi. Ako sada želiš otkrit ko si ti, Blizu si. gdje je radost, gdje je mir, gdje su vedri tvoji sni, ti ćeš uvijek dobro znati ko si ti. Zvijezda si! Bum, to smo ti htjeli reći? Ja sam sve to znao već. Melodija svemira nam svima svira. I sunce nam isto. Sija.